Dobro. Poštovane kolegice i kolege, hvala na odazivu i dobar dan vam želim. Sa zadovoljstvom obavještavam hrvatsku javnost da mi je Ured potpredsjednice Europske komisije gospođe Margarete Vestager poslao odgovor na moju predstavku u svezi vjetroparka Krš Pađene te nepravilnosti pri procesu privatizacije Croatia osiguranja. Ovom prigodom zahvaljujem naravno svojim saborskim kolegama koji su ovu inicijativu supotpisali. Kao što vidimo, Europska komisija se ponaša odgovorno te odgovara hrvatskoj parlamentarnoj zastupnici. Nažalost, Plenkovićeva vlada, kao što znamo, iako je Ustav na to obvezuje, ne odgovara na moje upite, to jest šalje fiktivne odgovore. O razlozima tog vladinog protupravnog, a samim time i štetnog ponašanja za Hrvatsku, reći ću nekoliko riječi malo kasnije. Svakako treba naglasiti da je ovo jako dobar dan za Hrvatsku. Zatvoreni krug korupcije koji vlada Hrvatskom počinjemo otvarati, to jest počinjemo ga demontirati. Naime, odgovori Europske komisije su konkretni i to. U slučaju vjetroparka Krš Pađene, Europska komisija će provesti istragu cjelokupnog razvoja tog projekta. Istraga koja će biti objektivna, u to sam uvjerena, rezultirat će raskidom ugovora i uštedom od 2 milijarde kuna hrvatskim poreznim obveznicima. Naime, dosadašnje javno poznate činjenice dokazuju niz protuzakonitosti u tom projektu. Iako su Plenković i Pupovac pokušali zaštititi kriminal u ovom slučaju, odbijajući dati na uvid sve dokumente Hrvatskom saboru, putem instrumenata koji su nam kao članici EU na raspolaganju, uspjećemo ovaj kriminal zaustaviti. Isto tako ćemo ovaj projekt u potpunosti rasvijetliti, te će svi sudionici u tom kriminalnom procesu, a uz pomoć europskih institucija, po prvi puta biti privedeni pravdi, neovisno koju državnu funkciju obnašaju ili su je prethodno obnašali. U drugom slučaju kojeg sam prijavila, a to je slučaj privatizacije Croatia osiguranja, Europska komisija nije mogla utvrditi, a što sam i pretpostavljala, nedopuštenu subvenciju. Ali Europska komisija, i to je ključno, doslovno upućuje hrvatska tijela za kazneni progon za provođenjem istrage u ovom slučaju. Naime, nedopuštenom subvencijom se smatra kad novac odlazi iz proračuna. U slučaju Croatia osiguranja je riječ o davanju visoko vrijedne imovine u bescjenje, što je, kao što znamo, klasično kazneno djelo. To je kazneno djelo u DORH-u na stolu još od 2014. godine, ali kao što znamo, DORH ne radi na temelju zakona, već na temelju uputa Plenkovića, Pupovca, Šeksa i ostalih. Naravno, u slučaju Croatia osiguranja nismo upućeni samo na DORH, jer na europskoj razini postoje i druga tijela EU koja se brinu o vladavini prava u državama članicama. U Hrvatskoj vladavina prava suspendirana te se primjenjuje jugo pravo, to jest primjena zakona po potrebi moćnika, neovisno o tome što je zakonom stvarno definirano. Dame i gospodo, prilikom saborske rasprave o vjetroparku Krš Pađene najavila sam kako ću internacionalizirati borbu protiv korupcije. Tada sam bila izvrgnuta podsmijehu, a nakon te najave stavljena sam u medijsku izolaciju jer to je jedino umijeće vladajućih moćnika. Manipulirati i skrivati istinu putem korumpiranih i kontroliranih medija. Ali reakcija Europske komisije daje poticaj svim hrvatskim građanima da se za istinu i pravdu itekako valja boriti i da se može i pobijediti. Vladajuća kasta u Hrvatskoj, koju čine pravosuđe, većina relevantnih političkih snaga i mainstream mediji, se panično boje istine i činjenica, jer kao što znamo, istina i transparentnost su antitijela za korupciju. Zato su vrh HDZ-a, SDP-a, SDSS i ostali moćnici stvorili mehanizme koji sprječavaju zakonitost i transparentnost, te iz tog razloga u Hrvatskoj gotovo nemoguće doći do pravde. Naravno da ta blokada hrvatskih institucija služi isključivo uskoj šačici tih moćnika, te posljedično nanosi štetu ogromnoj većini hrvatskih građana. Zakon se mora primjenjivati neovisno o funkciji ili imovinskom stanju. Ako se pak zakon primjenjuje selektivno, onda to naravno nije pravna država, već močvara. Ovakva lakrdija od pravosuđa ne postoji u nijednoj drugoj državi Europske unije. To pravosuđe i ti političari koji štite to pravosuđe i ti mediji koji štite te političare su glavni uzročnici siromaštva, nepravde i svih drugih problema s kojima se hrvatska država i hrvatski narod suočavaju.
Završno, pozivam sve hrvatske građane da se ne daju zastrašiti i da koriste svoja zakonska prava koja imaju i koje nitko ne smije ni uskratiti, ali ni ograničiti. A oni koji u sustavu pravosuđa i državne uprave zlorabe svoje pozicije kako bi pogodovali moćnicima, a na štetu hrvatskih poreznih obveznika, oni moraju znati da će za to kad tad morati odgovarati. I mi Hrvati imamo pravo na civiliziranu i pravednu državu, a tu pravednu Hrvatsku ćemo i ostvariti uspostavom funkcionalne vladavine prava. Ja to ne vidim ovdje u ovom papiru. Dakle, vi govorite o Krš Pađene. Da. Citiram, naše službe kontaktirat će hrvatska tijela kako bi o tome dobila dodatne informacije. To ne znači da će pokrenuti istragu. Ja se s vama neću složiti jer može netko gledati u Mount Everest i reći da vidi neko malo brdašce. Mi znamo da je ovo najviše tijelo Europske komisije i da se oni izuzetno diplomatski izražavaju. Kada vi diplomatski rječnik koji kaže da će zatražiti od hrvatskih državnih tijela dodatne informacije, to znači da je istraga otvorena. Oni kada odgovaraju na način da neće ništa poduzeti, onda se to zove dismissed. A i prethodno u slučaju Croatia osiguranja jasno kažu da su još pozvanija hrvatska tijela koja provode kaznene postupke da istraže taj slučaj. Jer isto tako sam ih upozorila, odnosno svi mi koji smo supotpisnici, da od 2014. godine taj predmet leži u DORH-u.